sudu ime Republike Hrvatske. Prvo optuženi Ivica Batinić, drugo optuženi Ivan Mišković, treće optuženi Mladen Kruljac, četvrto optuženi Ivan Rimac, peto optuženi Željko Garić, šesto optuženi Zdravko Sočković. Krivi su što su prvo optuženi Ivica Batinić, drugo optuženi Ivan Mišković, treće optuženi Mladen Kruljac, četvrto optuženi Ivan Rimac i peto optuženi Željko Garić. Pod jedan, od početka rujna 2007.